Evo, stigo mi je malo u goste Tomo Perković, odnosno stigo se ja njemu u goste, jer sam ja sad tu šmucam se oko lovačkog doma i oko Brodića, pa će nam gospodin malo ukratko reći povijest ovoga jezera, kako je nastalo. Dobar dan. Dobar dan. Aj, recite nam malo za kako Brodić ime i kad je nastalo ovo malo jezero. Sad tu ima pisano, ja mislim da je to 78. A inače tu je bil samo kanal. Kanal. Kanal koji je. Onda smo mi zemlju privatno otkupljivali. Lovci, jel? Da. Lovačko društvo Brinje. I tako da smo ovo potopili. I čistili smo jedno vrijeme tako. Ima ribe, ima? Ima. Ima. Ima čak štuke. Bila je samo prije pastrva. Onda neko je donio štuku, bacili, tako da je to sada. Kolika je dubina otprilike? Od koliko do koliko varira? Kanal je jedno 5-6 metri, a ovo je jedno 5-6 metri. Ima toliko? Da. A ovo je oko metar i pol. A gdje je sad kanal dođe? Tamo lijevo? Sigurno. Lijevo, da. Aha. Uvijek Brodić uvijek teče, ne presušuje nikad, ne, a? Do sad nije presušio. Otkud ime Brodić? Ko to zna? Evo sad Hrvatske vode vidim, uređuju okolo, radi se šetnica, malo čiste jezero. Ima li budućnosti za ovaj vaš mali Brodić? Mogao bi se komercijalizirati u turističke svrhe, možda malo pecanje, možda vožnja u čamcu i tako? Pa da, ima. I kud sad on teče, ide i kud, gdje ponire? Ponire dole u Brinju. Da, gdje? Ponire. Gdje od prilike? Pa dole u Vranići. A u Vranići? Aha, tamo pokraj Cukre, no da, prolazi. Da, da. Jel preko zime bude malo višlji nivo i to ili uvijek ovako? Ma nije, uvijek znači je konstant. Isti jer ima prijelaz. Uh-huh. Tu je brana i tu prelazi je. Znači idemo vidjeti malo branu. Da. To smo mi delali ovu branu. Znači ovo je postojalo ovdje. Znači to je lovačko jezero, a? Da. Se tu kupo kokad? Pa nije, ali mi smo postavili bili. Da. Postavili dole daske, najlon, pijesak i za kupanje. Ovako kako ono drvo ide tu na moru. Pa to je super. Ako se niko neće kupati, idući godine ja dolazim tu. Otvorit ću sezonu. Evo, to smo imali, ono je da je Brinje, 2003. Ali ovo je popravljeno. Aha, 2003. Da, ali ovo je samo kao... Da. Teče on lijepo. Možda bi tu bilo dobro napraviti neku ustavu, isto malu, možda branicu, pa malo nivo se digne, pa se spusti, tako, ne samo da teče. Ne bi, sad zavisi visina jezera. Aha. Jer ima gore više izvora. A više? Da. A tako? Da. A kako se sad može doći, na primjer, do tih izvora gore? Ali sad... Mora se ići pješke, jel? Pješke sve. A moglo bi se zgor i onda najbliže bi se povučio. Jel u kamenu izvor negdje ili kako, ili u zemlji? Pa u zemlji, zemlje. A i zemlje izvora. Tri izvora. Tri. Kako se zovu izvori, jel imaju li neka imena, jel... Tri izvora, Brinska. Kako? Penović. Evo, u daljini se vidi tamo bager kako od Hrvatskih voda. Ne znam je li od Hrvatskih voda, ali nečiji bager tamo radi tu šetnicu. To je sigurno Vrkljan. Nije, jel? Iz rijeke su, jel? Vodoprivreda rijeka. Rijeka, eto. Hvala vam na ovom lijepom intervju i ugodan dan.